Županijska lučka uprava Dubrovnik nije radila sukladno zakonu, te je niz njihovih odluka proglašeno nezakonitima, doznaje Dubrovački portal koji je objavio dio rješenja na svojim web stranicama. Ono što stoji u tom rješenju koje je u posjedu Dubrovačkog portala i kojeg možete pročitati na www.dubrovackiportal.hr, stoji da je Ministarstvo mora u svom rješenju iz srpnja 2022. godine proglasilo cjelokupni postupak nadmetanja za koncesiju na peskari nezakonitim. Taj prvi postupak je trajao od listopada 2021. do kraja siječnja 2022. godine. Sada je u tijeku drugi žalbeni postupak, a u rješenju kojeg upravo gledate na vašim ekranima stoji da ovo tijelo, to jest ministarstvo, smatra nespornim da je u cjelokupnom postupku dodjele koncesije činjenično stanje nepotpuno i nepravilno utvrđeno, da je nepravilno primijenjeno materijalno i procesno pravo, da su odluke nezakonite, te zbog toga odlučeno kao u izreci ovog rješenja, odnosno ministarstvo je prvu žalbu proglasilo osnovanom. Unatoč tome, predsjednik upravnog vijeća ove ustanove Pero Vičan za Dubrovački vjesnik je izjavio kako se sve radi po zakonu. Pa pogledajmo. Nitko me nije ništa pitao niti nazivao, a osobno ne očekujem nikakve probleme, jer kad se sve radi prema zakonu, nema nikakvih problema. Biće svakako zanimljivo čuti komentar Pera Vičana koji govori da se sve radi po zakonu, a ministarstvo je odluke i upravnog vijeća koje mi je na čelu proglasilo nezakonitima. No ono što smo još saznali, naravno nije potvrđeno, nije službeno, niti može biti, jest da je Željko Dadić, kao što smo već objavili, već bio na ispitivanju u policiji. Naši izvori nam govore da je on na policiji u ispitivanju upro prstom u Pera Vičana, ali i pojedine članove stručne komisije, odnosno njih trojice, koje smatra na neki način odgovornim što su ove odluke bile nezakonite. Je li ova informacija točna ili nije, ne možemo sa sigurnošću reći, i to zato što zakon propisuje policiji da ne smije komentirati tijek istražnih radnji, odnosno kriminalističkog istraživanja koje je već pokrenuto. S druge strane, zakon priječi i Dadića da nam ovu informaciju potvrdi ili demantira, stoga nemamo njegovu izjavu. Zakon je takav, kriminalističko istraživanje se nastavlja. Naravno da ćemo pratiti cijelu priču i znati više nakon svega. Ono što je još bitno ovdje spomenuti jest da kada ste na čelu javne ustanove postoje tri vrste odgovornosti. To je ona pravna ili zakonska, to je moralna i to je politička. Što se tiče pravne ili zakonske odgovornosti, to sada nažalost ispituju krim inspektori, a ministarstvo je već neke odluke Županijske lučke uprave Dubrovnik proglasilo nezakonitima. Što se tiče moralne, to je naravno na gospodinu Dadiću, je li on osjeća da treba iz moralnih razloga dati ostavku jer je ministarstvo već te odluke proglasilo nezakonitima, a sada policija češlja njegovu ustanovu. I naravno ona politička, a to je na osnivaču, odnosno županu, koji ima u svojim rukama ovlasti da smijeni neke ljude, bilo iz upravnog vijeća, bilo samog gospodina Dadića. Naravno, za to ima hrabrosti, a ima li je, mi smo poslali upit Županiji Dubrovačko-neretvanskoj i objavit ćemo ga naravno čim dobijemo odgovor. Obzirom da ti odgovori Županije vrlo sporo putuju, sporije nego HŽ-ov vlak iz Zagreba do Splita, sačekat ćemo ponedjeljak i vidjeti jesu li nam odgovorili i što su. Do tada nastavljamo pratiti cijelu priču.